Baš sam poželao da pogledam neki novi film u kinu. Još ništa. Nema prikazivanja novog filma. Doći ću ponovo za nekoliko dana da opet proverim. Opet ništa. Šta je ovo? Pa neću valjda 100 puta gledat isti film. Još ništa. Ne mogu vjerovati. Ista kino predstava već 6 mjeseci. Kakva komedija. Kad će više u mom gradu kino predstave biti češći?